U Evropskoj je uniji na snazi sveobuhvatni skup pravila kako bi se osiguralo sigurno odlaganje otpada. Komisija nedavno saznala za situaciju na lokaciji Crno brdo kod Biljana Donjih, te je zajedno s hrvatskim tijelima nadležnima za ispravnu provedbu zakonodavstva Evropske unije istražuje taj problem. To je odgovor povjerenika Evropske komisije za zaštitu okoliša Janeza Potočnika na moj apel za pomoć komisije pri sanaciji Crnog brda u Zadarskoj županiji. Temeljem građanske inicijative Right to Water, koja je prikupila više od 1 milijun potpisa, u Europskom parlamentu održana je rasprava čiji je zaključak da je pristup i opskrba pitkom vodom osnovno ljudsko pravo, no kad je riječ o ovom slučaju, ta prava su ugrožena. Stoga bi bilo dobro da su regionalne i državne vlasti riješile ovaj ozbiljan problem bez intervencije Europske komisije, ali odgovor komisije ulijeva nadu da će se svi sudionici ozbiljnije uključiti u rješavanje ove potencijalne ekološke katastrofe, a sve u cilju očuvanja zdravlja te stvaranja normalnih životnih uvjeta kako bi se stanovništvo i dalje neometano bavilo ekološkom poljoprivrednom proizvodnjom.